Tražiš li Krista, želiš mu doći, moraš trnovitim i teškim putem poći. Pomozi bratu i drugom služi, onom tko padne svoju ruku pruži. Franjo i Klara primjer su nam dali, bez straha se u Krista uzdali. Služeći su htjeli prigrlit Krista, gledat ga u nebu srca čista. Iziđi u susret, uči srce ljubit, iziđi u susret, svakim danom služit. Bez imalo sumnje i bez straha, svjedoči Krista sve do zadnjeg daha. Uči srcem ljubit, iziđi u susret, svakim danom služit. Bez imalo sumnje i bez straha, svjedoči Krista sve do zadnjeg daha. Kad postane teško, samo sjeti se da Krist svoj život za tebe položio je. Gorljivo moli tijekom puta tog, da možeš zapalit druge vatrom Duha Svetog. Iziđi u susret, uči srcem ljubit, iziđi u susret, svakim darom služit. Bez imalo sumnje i bez straha, svjedoči Krista sve do zadnjeg daha. Iziđi u susret, uči srcem ljubit, iziđi u susret, svakim danom služi. Bez imalo sumnje i bez straha, svjedoči Krista sve do zadnjeg daha. Iziđi u susret, Kriste zove, vjeruj, Franjo i Klara za tebe mole, vjeruj, Franjo i Klara za tebe mole.